Predstavljanje nove zbirke pjesama poznate zaprešićke književnice i glazbenice Ljerke Vladović okupio je posjetitelje u prostore ogranka Matice Hrvatske u Zaprešiću. Umorili smo se odmarajući, pa sad idemo raditi. Idemo, kako bih rekao, bivši gradonačelnik, ajmo delat. Ne? A zanimljivo je to da poezija kojom smo večeras obdareni i koju imamo za naše druženje. Poezija izvorno dolazi od grčke riječi poeo, poeso, epoema, epoetien, poetos, izvedeno je toga, a to znači riječ radim. Pa evo, mi u istinskom smislu riječi radimo, počeli smo evo nakon godišnjih odmora radom i to na najbolji mogući način sa Ljerkom Vladović, već renomiranom, poznatom našom pjesnikinjom, koja je već to treća, odnosno četvrta zbirka, ako se elektroničko izdanje uzme u obzir, a druga u izdanju ogranka naše Matice Hrvatske. Prva je bila Žene šetaju, sad je ova pred nama, Prazne vaze. Ne znam što bi trebalo reći, kod Ljerke Vladović jednostavno treba reći da je ona zna posao. Ona zna što je to poezija, što je to poetika i tu je nema nitko ništa više naučiti. Osim što je talentirana, ona ima tu jasnoću izraza, slikovitost, snagu konciznosti, sublimiranosti, kako bismo rekli, gdje nijedna riječ nije suvišna. Riječ je dakako o ljubavnoj poeziji, temi koja je u ljudskom rodu najznačajnija tema, o kojoj svi možemo reći ovo ili ono i teško da ćemo se svi složiti oko te teme, ali ona na izvrstan način progovara o dilemama, problemima, odnosno suočavanjem s onim čežnjom što bi to ljubav trebala biti i onim što uspijevamo ostvariti u životu. Što reći dalje, poslije Mirka? Teško je reći, jer on je stvarno znalac. I zna to svoje znanje i zna i izreći na vrlo zanimljiv način. Ja bih možda samo ga dopunila da nije samo ljubavna poezija. Ima i nekih pejzažnih stvari. Ima i tih egzistencijalnih stvari, duše i tako raznih drugih stvari da sad ne objašnjavam. Oni koji će pročitati knjigu će vidjeti o čemu se radi, ali naravno da je prvenstveno ljubavna poezija, odnosno odnosi životni. Tu ima i nekih odnosa vezanih uz djecu i tako dalje, ali uglavnom sve su to odnosi životni i moja poezija je jednostavno životna. Ja ono što vidim, čujem, pročitam, ja to jednostavno propustim kroz sebe i onda izađe van, a imam taj talent, kako kažu, jeli, i mislim da i ja da imam. I glazbenik sam na koncu, imam osjećaj za ritam i za kompoziciju. Tako da onda to što proživim i što prođe kroz mene, to na takav način jedan ritmičan i muzikalan sročim u stihovlje. Poželjela sam, ponadala se, neko je zalutalo iskre romantičnosti. I da ćeš izreći konačno ipak melem riječi. Iz kupaćeg kostima izronio je srceliki kamenčić. Ostavljen kraj tekućeg sapuna. Nada da si ga zadržao zbog oblika preplavila me i potonula. Lava boje zajecao. Predstavljanje zbirke pjesama Ljerke Vladović uveličao je čovjek koji još uvijek, već 50 godina, vodi orkestar glazbene škole Blagoja Berse. Čućemo najprije jednu etidu od Davora Borića. To je etida koja ima formu teme sa varijacijama, a tema je Vehni, vehni fiolica. I onda još jedno 4 malih varijacija. Onda druga kompozicija je jedan minuet od Beethovena. A zadnja je jedna tango.
Lankuparsita.